Gospodine Bože, dolazim Ti s dubokom zahvalnošću u srcu za dan koji je sada iza mene. Svaki trenutak ovog dana bio je dar Tvoje beskrajne ljubavi i brige. Hvala Ti što si bio uz mene od trenutka kada sam se probudio, pružajući mi snagu, mudrost i smirenost da se nosim sa svime što mi je dan donio. Znam da ništa nije slučajno, već da je svaki susret, svaka riječ i svaki zadatak bio dio Tvog savršenog plana za moj život. Zahvaljujem Ti na svim radostima koje su ispunile moj dan. Hvala Ti na svakom osmijehu koji sam podijelio s drugima, na svakoj riječi ohrabrenja koju sam mogao izgovoriti i na svakoj prilici da budem blizak s onima koje volim. Hvala Ti na trenucima mira kada sam mogao osjetiti da si uz mene i Tvoju ljubav u svakom dahu. Znam da su svi ti trenuci došli od mene i da si Ti bio nazočan u svakom od njih, vodeći me svojim blagim vodstvom. Zahvaljujem Ti, Gospodine, i na izazovima koje si mi poslao danas. Hvala Ti na prilikama da rastem i učim, čak i kada je bilo teško. Svjestan sam da me kroz svaki izazov jačaš i oblikuješ. Pomažeš mi da postanem osoba kako si zamislio. Hvala Ti na strpljenju koje si mi dao da izdržim u trenucima napetosti i na hrabrosti da se suočim s problemima s vjerom i nadom. U svim tim trenucima osjetio sam Tvoju prisutnost kao što osjetim povjetarac koji nježno miluje moje lice, podsjeća me da nisam sam. Gospodine, prije nego što ovaj dan u potpunosti završi, želim Ti još jednom reći hvala. Hvala Ti na daru života, na svakom trenutku koji si mi podario i na svakoj prilici da rastem u Tvojoj ljubavi. Znam da je svaki dan dar i zbog toga se moje srce ispunjava radošću i zahvalnošću. Predajem Ti sve što se dogodilo danas i molim Te da blagosloviš moj san i obnoviš me za novi dan koji će biti ispunjen Tvojom ljubavlju i milošću. Gospodine, dok večer polako obavija svijet svojom jednoćom, želim Ti predati sve što sam danas doživio. Svjesno i s punim povjerenjem stavljam sve svoje misli, osjećaje, brige i radosti u Tvoje ruke. Ti si moj stvoritelj, moj vodič i moj spasitelj i znam da je predanje Tebi najbolji način da završim ovaj dan. Ti me poznaješ bolje nego ja sam sebe. Znaš sve moje potrebe, čežnje i težnje. U Tvom srcu nalazim utočište i sigurnost, znajući da sve što predam Tebi dolazi na svoje pravo mjesto. U Tvojoj riječi, Gospodine, pronašao sam utjehu i snagu. Ti si rekao, dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Ove riječi u meni bude duboku radost i mir, jer znam da si Ti uvijek tu da me oslobodiš mojih tereta i da mi podariš odmor i obnovu. Predajem Ti sve svoje uspjehe, svaku pobjedu i svaki mali korak naprijed koji sam danas učinio. Znam da su svi ti trenuci plod Tvoje milosti koja djeluje u meni i kroz mene. Neka svi moji uspjesi budu na Tvoju slavu i neka me svaki od njih potakne da Ti se još više približim. No, Gospodine, predajem Ti sve svoje neuspjehe i pogreške. Znam da Ti ne tražiš savršenstvo, već srce koje je spremno učiti i rasti. Molim Te da sve moje slabosti i padove pretvoriš u prilike za rast, za dublje razumijevanje Tvoje ljubavi i za jačanje moje vjere. Učini da svaki neuspjeh bude nova lekcija, prilika da se još više oslonim na Tebe i da u Tvojoj milosti pronađem snagu za novi početak. Gospodine, predajem Ti sve svoje strahove i nesigurnosti. Znam da nema ničega u mom životu što je izvan Tvoje kontrole. Tvoja ljubav je savršena i ona izgoni svaki strah. Predajući Ti sve svoje brige, osjećam kako me obuzima radost i mir, jer znam da si Ti moj zaštitnik i vodič. U Tvojim rukama sve dolazi na svoje mjesto i s radošću Ti predajem cijeli svoj dan, svjestan da ćeš se pobrinuti za sve što je potrebno.
Gospodine, dok se noć spušta i tišina polako obavija svijet, molim te da me čuvaš. Nakon dana ispunjenog raznim događajima, susretima i izazovima, sada želim pronaći mir u tvojoj blizini. Tvoj mir je onaj pravi mir koji nadilazi svaki ljudski razum, mir koji dolazi iz povjerenja u tvoju ljubav i brigu za mene. Sada kada se spremam na počinak, tražim od tebe da mi podariš spokoj i sigurnost dok tonem u san. Gospodine, znam da ti uvijek diješ nada mnom. Ti si moj čuvar, moj zaklon i utvrda. Kada sam s tobom, tada nema mjesta za strah, jer znam da me ti čuvaš od svakog zla i svake opasnosti. Kao što si obećao u psalmu 91. jer anđelima svojim zapovjedi da te čuvaju na svim putovima tvojim. Vjerujem da će tvoji anđeli bdjeti nada mnom dok spavam, da će paziti na svaki moj korak i čuvati me od svih napasti i prijetnji. Dok ulazim polako u svoju postelju, molim te, Gospodine, da ispuniš moj um i moje srce mirom. Neka misli koje me mogu opterećivati sada nestanu i neka tvoj duh donese spokoj mojoj duši. Kada sam s tobom, osjećam sigurnost i toplinu, jer znam da sam pod zaštitom tvoje božanske providnosti. Ti si uvijek s nama, čak i u noći, kada se svijet utiša, a moje srce traži odmor. Molim te, Gospodine, da me štitiš od noćnih strahova, od tamnih snova i svake neprilike koja bi mogla doći. Neka moj san bude miran i dubok. Neka obnovi moje tijelo i moj duh za novi dan koji ćeš mi podariti. Hvala ti što si uvijek uz mene, što me vodiš i štitiš i što me tvoja ljubav prati kroz svaki trenutak mog života, pa tako i kroz ovu noć. U tvoje prisutnosti mogu se opustiti i predati se snu, jer znam da si ti moj Bog koji me nikada ne napušta. Gospodine, prije nego što zatvorim oči i utonem u san, želim se okrenuti tvoje svetoj riječi, koja mi je uvijek bila svjetionik u tamnim trenucima. Tvoje sveto pismo, Gospodine, nije samo skup mudrih izreka. Ono je živa riječ koja progovara mom srcu, donoseći svjetlost, nadu i utjehu u svaki trenutak mog života. Kada čitam tvoje riječi, osjećam kako one ulaze u dubinu moje duše, osvjetljavajući put kojim trebam ići, čak i u najtamnijim noćima. Kako noć obavija zemlju, tvoja riječ mi donosi svjetlo koje nikada ne gasi. Tvoja riječ nozije moje svjetiljka i svjetlo moje stazi. To je zapisano u psalmu 119. Ove riječi me podsjećaju da bez obzira na to koliko tama može izgledati gusta, tvoje svjetlo je uvijek prisutno da me vodi i osvjetljava moj put. Tvoj duh progovara kroz sveto pismo, donoseći mi mir i sigurnost u trenutku kada se spremam na počinak. Gospodine, molim te da tvoja riječ nastavi živjeti u mom srcu dok spavam. Neka me prati kroz moje snove, da mi donese mudrost i smirenost potrebnu za suočavanje s izazovima koji me čekaju sutra. Kada se probudim, neka prva misao bude usmjerena na tebe i na tvoju riječ, koja me vodi i usmjerava svaki dan. Tvoja riječ je sidro u olujnim vodama mog života. Ona me drži stabilnim i usidrenim u tvojoj ljubavi. Dok zatvaram oči, predajem ti sve svoje brige, strahove i nedoumice i u tvojoj riječi nalazim sigurnost da ćeš me voditi kroz sve što dolazi. Hvala ti, Gospodine, što si mi dao svoju riječ kao vodič kroz život, kao izvor snage i utjehe i kao svjetlo koje mi osvjetljava put. S ovim mislima i molitvom smireno ulazim u noć, znajući da si ti uvijek sa mnom, čak i u najdubljoj tami. Gospodine Bože, u ovom mirnom trenutku večeri želim ti se obratiti s molitvom za sve one koje volim, za moju obitelj i sve moje bližnje. Zahvaljujem ti na daru obitelji, na ljubavi i zajedništu koje dijelimo. Svaki član moje obitelji je poseban dar od tebe i molim te da ih blagosloviš, čuvaš i vodiš kroz sve životne izazove.
Daj im snagu, mudrost i mir, neka osjete da si s njima u svakom trenutku. Molim te i za sve moje prijatelje i bližnje, za one s kojima dijelim svakodnevne radosti i tuge. Blagoslovi svojom ljubavlju i milosrđem. Ako su umorni ili opterećeni, podari im odmor i obnovu. Ako su u strahu, daruj im mir. Ako su u potrebi, neka osjete tvoju providnost. Molim te, daj im zdravlje, sreću i ispunjenje u svemu što rade. Gospodine, vodi sve nas putem ljubavi, razumijevanja i zajedništva. Pomozi mi da budem izvor svjetla i podrške za svoju obitelj i prijatelje, da uvijek budem tu za njih, kao što si ti uvijek tu za mene. Neka tvoja ljubav ujedinjuje naše srce i vodi nas bliže tebi i jedne prema drugima. Bože, s dubokom ljubavlju i suosjećanjem dolazim pred tebe i molim se za sve one koji su bolesni, koji pate, koji su očajni i tužni. Ti si Bog milosrđa i utjehe i molim te da obasjaš svojom ljubavlju sve one koji su u ovom trenutku u potrebi. Neka osjete da si ti kraj njih i neka u tebi pronađu snagu da izdrže svoje kušnje. Gospodine, molim te za sve bolesne, za one koji trpe fizičke boli, za one koji se bore s teškim bolestima i za one koji su iscrpljeni. Ti si naš liječnik i utjeha, dotakni ih svojom iscjeljujućom rukom i donesi im olakšanje. Daj im snage da se suoče s izazovima koje donose bolest i neka osjete tvoju blizinu u svakom trenutku. Molim te i za sve one koji su duhovno i emocionalno ranjeni, za one koji su u očaju i tuzi. Pruži im nadu, Gospodine, neka tvoja ljubav bude svjetlo koje će ih voditi kroz tamu. Ukloni njihove strahove i sumnje i daruj im mir koji dolazi samo od tebe. Neka znaju da nisu sami, da si ti uvijek s njima, da ih tvoja ljubav i milost prate kroz svaku poteškoću. Gospodine, podigni sve patnike, bolesne, očajne i tužne i daruj im mir, utjehu i snagu. Blažena Djevice Mario, Majko Božja i Majko naša, dolazim ti s poniznim srcem, tražeći tvoju majčinsku zaštitu i zagovor. Ti si bila izabrana od Boga da nosiš spasitelja svijeta i u svojoj čistoći i poniznosti prihvatila si njegovu volju s potpunim povjerenjem. Pomozi mi, draga majko, da ja uvijek budem otvoren Božjoj volji i da s radošću prihvatim sve što Bog stavlja na moj put. Mario, Majko milosrđa, molim te da me pratiš svojom majčinskom ljubavlju kroz sve trenutke mog života. Kada sam slab i u iskušenju, molim te da me podigneš i vodiš prema svome Sinu Isusu Kristu. Neka tvoja ljubav bude moj oslonac u teškim trenucima i neka me tvoje molitve štite od svakog zla. Gospo moja, stavljam pred tebe sve svoje molitve, svoje brige i svoje radosti. Pomozi mi da budem dostojan tvoje majčinske brige i da uvijek slijedim tvoj primjer poniznosti, vjere i ljubavi. Znam da ti, kao majka svih nas, razumiješ naše potrebe i brige i da ćeš nas uvijek voditi prema Božjoj ljubavi i milosti. Mario, majko naša, zagovaraj za mene kod svoga Sina i prenesi mu sve moje molitve. Vodi me uvijek bliže njemu, da moj život bude ispunjen vjerom, nadom i ljubavlju. Hvala ti, draga majko, na tvojoj neizmjernoj ljubavi i brizi. Amen.